Most Bratoljub napravio je pojedinim bratunačkim porodicama koje žive u blizini više problema nego koristi. Radovi na izgradnji pristupnog puta mostu odsjekli su nekoliko kuća od regionalnog puta. Tako Bratunčani već 8 mjeseci preko improvizovanog prijelaza dolaze do svojih domova. Mještani su ljuti, niti mogu preko mosta, niti do svojih kuća. Ne zanima ih, kažu, ko je odgovoran što je do ovoga došlo, samo očekuju da problem konačno bude riješen. Napravo se vidite kanale ovdje, nevrno priljao kućama. Na osnovi triju paleta ja mogu da priljam svoje kuće. I to sve, ja nikak drugačije ne mogu. Evo sad djeca hoće susjede, goram, sin, sna i unuče dođe mi. Ja nosim sulce preko tri palete, nosim gore da mogu da siđem u kuću. Ne mogu dojeti do svoje kuće. Kako će sutra unučem ili žena, U opštini Bratunac znaju za ovaj problem. Kažu da do njega nije trebalo doći, ali naknadne izmjene u projektu napravile su dodatni posao, koji će, tvrde, uskoro biti gotov. Tek u završnim radovima izgradnje saobraćajnice saznali smo da još 5 kuća na drugom pravcu prema mjesnoj zajednici Voljavca i Bjelovac neće moći imati pristup s ove saobraćajnice i u toku su razgovori sa 5 domaćinstava od kojih treba da se izuzme zemlja kako su radila i ta saobraćajnica i to će u narednim danima biti završeno. Prema projektu planirano je da će 20 kuća ostati bez pristupa regionalnom putu. Zato su nadležni na vrijeme reagovali i otkupili zemljište te izgradili pristup. Sada je ostalo da obave pregovore sa ostalim porodicama kako bi izvođač radova, koji je, tvrde, u opštini spreman, krenuo sa poslom. Za to vrijeme mještani će morati čekati da dobiju pristojan prilaz svojim kućama.